teškoj smo situaciji i još uvijek smo u teškoj situaciji. Nama je spas Hazard Hrvatska i Hrvatska ova vojska. Sudbina ove operacije zavisi i naše sudbine. Ukoliko Hrvatska vojska bude poražena u ovoj aktivnosti, mi smo poraženi. Tako da znate, vrijeme pitanje kada. Što znači da mi sad moramo maksimalno, kako kaže onaj Tuđman, potporu dati Hrvatskoj vojsci. I ovo je moment da se spojimo s hrvatskim snagama, jer su oni krenuli.